Pozdrav svima, ja sam Elita Manojlović, ovo je priča o zakonu privlačenja. Evo, naša današnja tema je namjera. Što je to namjera? Kako izraziti namjeru? Čemu ona služi? I što ako nemamo namjeru? Za promjenom ili za bilo čim. Pa evo, prvo da kažem da je namjera sila koja kreira. Namjera je sila koja kreira. Namjera je sila koja pokreće svemir prema našem rješenju. Dakle, svako od nas ima svoje uvjerenje koje je stekao do danas. Rekli smo da ona negativna mi čak možemo izbjeći. Ne moramo se suočavati sa svojim uvjerenjima. Ne moramo raditi na sebi Bog zna šta da bi došli na vibraciju rješenja, one želje koje smo odaslali. Ne moramo apsolutno ništa osim jednog. A to je izraziti namjeru za promjenom, jer ćemo tada, kada izrazimo namjeru za promjenom, dobiti mogućnost i vođstvo da se krećemo putem kojim ćemo na najjednostavniji način doći do vibracije rješenja na način da izbjegnemo sve probleme, inicijacije, kontraste i sve ostalo što inače kroz život prolazimo i zbog čega mislimo da ovaj život težak. Kako izraziti namjeru? Namjera je nešto protiv čega ne možete. Namjera kada postoji, onda bezuvjetno kreirate. Dakle, onda kad ste nešto iskreirali u životu, primijetite, vratite se unatrag, pogledajte iza sebe. Što je to ključna stvar koja je pokrenula vas, svemir i sve prema rješenju? Sigurno je da to što ste uradili onda kada ste napravili pravu stvar i kada ste uspjeli doći na svoje rješenje, sigurno je da ste sve to što ste napravili znali i prije i poslije toga. Ali ono što je iskreiralo u tom trenutku vaše rješenje je upravo namjera. Evo recimo, ja sam se jutro zdigla i nisam se dobro osjećala jer sam sanjala neki san. I onda sam rekla sebi, ok, sanjala sam san, taj san sanjam već godinama jedan te isti. Idem pitati svemir što mi želi reći s tim snom. Šta je to što ja trebam spoznati pa da se moja vibracija podigne i da se danas osjećam bolje. Ne morate se svaki dan osjećati dobro, ali kad već imate alat, zašto ne bi? Onda sam lijepo sjela sama sa sobom i zatražila odgovor. Odgovor dobila, spoznala u tom trenutku što je to kako sam ja razmišljala, a kako trebam razmišljati i momentalno mi se digla vibracija. Međutim, ono što se dogodilo prije toga, ono što je iskreiralo da ja danas baš spoznam to što sam spoznala, a već godinama imam taj san koji mi šalje informacije, je upravo ta namjera. Namjera nam se najčešće pokreće onda kada nam je cilj dovoljno atraktivan ili patnja dovoljno velika. Čovjek je, nažalost, jedno dosta inertno biće i onda najčešće čeka da patnja postane dovoljno velika i tada se namjera sama pokreće i tako smo najčešće nešto u životu i napravili, velika većina ljudi. Međutim, namjeru možete iskreirati i sami. Namjeru možete izraziti u bilo kojem trenutku i namjeru ćete pokrenuti, odnosno ona će se brže pokrenuti onda kada se bavite svojim životom, da ne kažem problemima. Ako uzmete jedan segment života i kažete, ok, u ovom segmentu života mi ne ide mi kako želim,
idem malo preispitati, uzmite jedan period, ne znam, 10-15 dana, mjesec dana, bavite se jednom temom. Tako ćete um usmjeriti prema nečemu konkretnom. Jer um je takav podsvjesnik koji ima jako puno informacije, stalno vrti. I ako mu vi ne date fokus, ako ga ne usmjerite prema nečemu, tražeći rješenje, ili vi ste u problemu tada, nebitno je, ako jeste. Ali ako taj dio života, tu temu stavite na dnevni red, tada se bavite tom temom, tada ćete je brže riješiti i zapravo je važno da vezano uz tu temu osluškujete koliko vam je kroz tih mjesec, dva ili koliko ste si dali vremena, koliko vam je patnja postala dovoljno velika ili cilj dovoljno atraktivan. Jer kada se bavite s tim, onda će se to prije dogoditi i prije će se namjera pokrenuti. Ako namjere nema, a vrlo često je nema, postoji neka takozvana sekundarna dobit. Znači, postoji neka dobit koju mi imamo, koju živimo i koja nam je dovoljna sada u ovom trenutku, zbog koje ne možemo izraziti namjeru, zbog koje ne možemo razmišljati da je moguće doći u novu realnost koju odašiljemo i zato ne kreiramo. Znači, najčešći razlog zašto ne kreiramo jeste što nema te namjere, a namjere nema onda kada postoji neka sekundarna dobit. Sekundarna dobit je, drugim riječima, naša komfort zona. I to je zapravo ono što mi mislimo da je dobro kada ne možemo nešto. Ono što mi mislimo da je dobro kada se ne pokrećemo, kada ostajemo tu gdje jesmo, u nekoj sigurnoj zoni. A to najčešće mislimo u skladu s onim iskustvima koja prije imamo, koja su krcata negativnim uvjerenjima. I zato se ne pokrećemo prema nečemu, jer kaže naša podsvijest. Ako se prema tome pokrenem iz iskustva, ona zna, jer u povijesti ima zapisano, da će tu biti neki neuspjeh, da je to nemoguće, da to je moguće, ali ne meni, itd. itd. I zato se namjera ne pokreće. Ali namjera je, namjeru je važno osvijestiti, čak i onda kada je nemate, da prihvatite sebe, da osvijestite svoju sekundarnu dobit. Što je dobro kad ja to ne mogu? Što je dobro kad ja to ne kreiram? Mora biti nešto dobro. Zapitajte se što je dobro kad ne kreirate i dobit ćete sekundarnu dobit koju onda možete razmotriti. Je li ta sekundarna dobit realna? Je li to nešto što dovoljno vrijedi pa da vi ostajete na tom mjestu na kojem jeste, da ne kreirate ništa novo? I tako se možete otpustiti od sekundarne dobiti. Dakle, možete se odvojiti od sekundarne dobiti na taj način. Namjeru isto tako možete izraziti, probajte, jako je važno ovo da probate. Sjednite i recite to doslovno sami sebi i svom svemiru zapravo, jer vi ste taj svemir, vi ste vaš nadsvjesni um. Vaš zadatak je samo da s njim komunicirate. Sjednite i komunicirajte s njim i kažite prvo: izražavam namjeru za promjenom tom i tom. Izražavam namjeru da dobijem tu i tu informaciju. Izražavam namjeru da čujem zašto se pojavila negativna emocija. Izražavam namjeru, negativna emocija kao prva inicijacija. Izražavam namjeru da spoznam što mi ta emocija kao prva inicijacija želi reći. Izražavam namjeru da mi ta emocija kaže koji je moj pravi put. Izražavam namjeru da kad mi se već dogodila inicijacija, neki događaj, nešto što se dogodilo u životu, što mi je htjela reći i objasniti, jer znam
da ja nisam zaslužila to loše što mi se dogodilo, nego me samo nikad nisu naučili kako da slušam svoj unutarnji sustav, kako da slijedim svoju dobru emociju, kako da se ostanem na svojoj vibraciji rješenja. I zato tražim od svog svemira da mi objasni što je to što ja trebam znati, pa da se mogu vratiti u svoj kolosijek, pa da se mogu vratiti u svoju vibraciju rješenja. Kad izrazite namjeru, vi ćete osjetiti, možda ste u otporu protiv toga, ali svemir će se svejedno pokrenuti. Najčešće, dakle, ja ću vam reći da je 2% mogućnosti da kad izrazite namjeru, čak i ako ona nije jaka, da se nešto ne pokrene. Bitno je samo da sjednete i da u tom trenutku posvetite se sebi, svemiru, da tražite odgovore, da kažete doslovno, izražavam namjeru da mi se sada pojavi ta informacija. Točka. Informacija će se pojaviti. Ako se ne pojavi taj put, budite uporni. Budite uporni, naučit ćete tako što je namjera. Jer bez namjere ni svemir se neće pokrenuti. To vam je kao niski start za dobru utrku. Niski start za dobru utrku. Evo doslovno. I namjera je ta bez koje vi možete zamišljati šta god hoćete, možete vizualizirati, možete misliti o sebi dobro, možete vibrirati fantastično, ali ako namjere nema, onda ništa od rješenja neće biti. Možete čak raditi na sebi na različite druge načine, različitim metodama, ali ako vaša namjera za promjenom ne postoji, svi programi koje vam je neko isprogramirao neće doći do izražaja jer nisu dobili pokretački kotač koji pokreće sve. Evo ga, probajte. Bok.